A Ivo Josipović, kandidat koji je ušao u drugi krug izbora za predsjednika Hrvatske, posjetio je sinoć Posavski kanton. Josipović je pozdravio sve nazočne i poručio da im je prijatelj. Na 10. tradicionalnom okupljanju mještana Odžaka Posavskom Sijelu gost je bio Ivo Josipović, kandidat koji je s najvećim postotkom glasova ušao u drugi krug izbora za predsjednika Republike Hrvatske. Moja strategija je ista kao u prvom krugu. Želim Hrvatsku koja je zemlja pravde, zemlja poštenja, zemlja koja se bori protiv korupcije. Želim Hrvatsku sa jednakim šansama za sve, posebno za mlade. Osim što je pozdravio sve nazočne, Josipović je poručio da je prijatelj Posavine i da će dolaziti u sve krajeve naše zemlje. Bosna i Hercegovina je jedan od najvažnijih strateških partnera Hrvatske. To je suverena zemlja koja mora riješiti svoje unutarnje odnose. Tri konstitutivna naroda moraju naći formulu jednakopravnosti i naroda i pojedinaca na cijeloj teritoriji i tu će imati podršku Hrvatske. Kako je u Posavskom kantonu odaziv birača u prvom izbornom krugu bio slab, Josipović je napomenuo da je njegova jedina dužnost da upozna birače sa svojim programom, bez obzira za koga će glasovati.